Na obala Manila jedan dječak leži mrtav, a muškarac umire. Dvije smrti u rasponu od 30 stoljeća, pa ipak zlokobno povezane. Dječak, egipatski faraon, u grobnici je sa svojim neprocjenjivim blagom. Muškarac, engleski plemić, koji ju je tražio. Njegova je potraga potaknula najveći lov za blagom u povijesti i lančanu reakciju smrti. Jedan po jedan, svi koji su oskvrnuli faraonovu grobnicu, umrli su. Žrtve se i dalje množe. Znanost je na tragu neuhvatljivom ubojici starom 3000 godina. U Pensilvanijskoj bolnici umire mlada žena. Kisik je hrana koju ona treba. Običan kašalj pretvorio se u otkazivanje pluća. Liječnici su zbunjeni uzrokom. Ni ne znajući to, pacijentičin muž drži prvi ključ rješenja njezine zbunjujuće bolesti. Ona je počela 10.000 km daleko u zemlji prožetoj prastarim tajnama. Ovo je dolina smrti. U stijeni je isklesan najveći mauzolej na svijetu. 1500 godina prije Krista, egipatski su faraoni pokapani ovdje, u dolini kraljeva. Kažu da to ne možete ponijeti sa sobom, ali oni ipak jesu. Svaki je faraon pokapan s golemim blagom, slonovom kosti, ebanovinom, zlatom. Svaka grobnica kamuflirana je neplodnom pustinjom. Ali kad su arheolozi stigli stoljećima poslije, našli su samo smežurane kosti. Drugi su ovamo stigli prvi. U Kurni, blizu doline kraljeva, postoji selo u kojemu su ama baš svi pljačkaši grobova. Bili su nekada i sad su. Kad ništa ne nađu, krivotvore i prodaju vam krivotvorinu. Ako nešto nađu, naprave kopije i njih prodaju. Tako je od ukopa prvog faraona. Ti su ljudi to započeli. Za arheologe dolina kraljeva još je najbogatije nalazište na svijetu. No nekoć su vjerovali kako u njoj više nema iznenađenja. Svakako nema raskošne grobnice nevažnoga faraona. Njegovo je djetinjstvo kao i život naprasno prekinuto. S 9 godina zasjeo na prijestolje i oženio se. 9 godina kasnije bio je mrtav. Malo što drugo je poznato. Ostavivši obrise života, sudbina mu je bila okrutnija od smrti. Bio je zaboravljen. 3000 godina poslije, samo je šačica ljudi znala da se zove Tutankamon. Među njima bio je jednako nepoznati arheolog Howard Carter. Također i njegov donator George Edward Stanhope Molyneux Herbert, peti grof Carnarvon. Bio je poput Indiana Jonesa. Uživao je u uzbudljivim pustolovinama i vozio je trkaći auto. Sudjelovao je u reliju, imao užasnu nesreću u kojoj je izbačen iz auta. Zbog svojih ozljeda i kasnijeg lošeg zdravlja, liječnici su mu rekli da više ne može zimovati u hladnoj i vlažnoj engleskoj klimi. U to vrijeme, čak i ako ste imali prehladu i dovoljno novca, liječnik bi vas odmah poslao u Egipat da se oporavljate na suhoj vrućini. Tako se neminovno upoznao s Carterom. Tada je počela velika potraga za grobnicom kralja Tutankamona.
Plebejac, niska podrijetla i bogati lord bili su neobični partneri u potrazi koju su stručnjaci opisali kao pucanj naslijepo. Bio je to pucanj naslijepo. Tada nije bilo detektora metala ni zamršene sonarne opreme koja je zavirivala u džepove i šupljine pod tlom i pijeskom. Bio je to pucanj naslijepo, za sve osim za Howarda Cartera. Za razliku od svojih prethodnika, Carter je metodično metar po metar iskapao dolinu kraljeva. Našao je samo hektare razočaranja. Uoči Božića 1921. godine, Carnarvon je pozvao Cartera ovamo u dvorac Highclere i obavijestio ga da ga više ne može financirati u naizgled beskorisnom projektu. Carter mu je objasnio kako je ostalo još samo malo i preklinjao da mu da još jednu sezonu, na što je Carnarvon pristao, ali i naglasio da je to posljednja sezona. Trećeg su dana radnici otkopali kamene stube koje su vodile do skrivenih vrata, obilježenih drevnim pečatom. Bila je to kraljevska oznaka. Nakon 5 godina loših vijesti, Carter je partneru poslao tračak nade. Carnarvon je pio čaj s kćeri Evelyn ovdje u holu dvorca Highclere kad je stigao brzojav sljedećeg sadržaja. Mislim da smo našli ulaz u veličanstvenu grobnicu s netaknutim pečatom. Čekamo vaš dolazak. Dok je Carnarvon bio na putu, nešto zastrašujuće dogodilo se Carteru. Carter je živio sam i kupio je kanarinca sebi za razonodu. Svi su momci bili oduševljeni žutom pticom. Govorili su da će ih ta divna žuta ptica odvesti do grobnice. Kad je otišao poslati brzojav, nakon što je našao grobnicu, njegov je poslužitelj istrčao noseći gomilicu žutog perja. Rekao je: "Gospodaru, čuo sam šuštanje i kad sam ušao, kobra je jela kanarinca. To je loš znak, ovo je nesreća. Gospodaru, ne otvarajte grob, ne približavajte mu se." Radnici su skočili na kobru koja se nalazi na glavi svakog faraona. I faraon je došao i pojao simbol nade. Vrijeme će biti jadno, užasne će se stvari dogoditi. A Carter mu odgovori: "Ne luduj, pazi samo da u kući više nema kobri." U sumrak 26. studenoga 1922. radnici su iskapali druga vrata s Tutankamonovim pečatom. Vrata su nosila znak lopova i imala tragove zatvaranja na mjestu gdje su provalili u grobnicu. Činilo se da je Howard Carter zakasnio 3000 godina. U prolazu je stajao Lord Carnarvon, njegova kći Lady Evelyn Herbert, Carterov pomoćnik i sam Carter. Pred njim se nalazilo otkriće života, grobnica snova. Prošla je vječnost dok je Carter virio u polumrak s druge strane. Napokon je Carnarvon prošaptao: "Vidiš li što?" "Vidim," odgovorio je Carter. "Prekrasne stvari." Carnarvon i Lady Evelyn i Peggy Callender su iza njega i pitaju što se za Boga događa. Napokon on reče divne stvari. Tako je pun osjećaja da jedva može govoriti. Viri unutra i vidi da je prostorija prepuna blaga.
Cijela je soba blistala, a sve što je blistalo bilo je zlato. Carter je bio zapanjen. Nismo ni sanjali o takvome nečemu. Cijeli muzej pun predmeta. Među njima takvi kakve nismo nikada vidjeli. Sve to preplavilo me. Još nikada nisu našli gotovo netaknutog faraona. Ljudi su ih tražili, desetke slavnih faraona, najbogatije i najmoćnije ljude u povijesti u savršenu stanju. Govorimo o stvarima koje sada gledate i ne možete vjerovati da su stare tisuće godina. Fantastično je. Ne mogu se sjetiti tako očuvanih iskopina. Ne mogu se sjetiti. Carter je kasnije rekao da su pogledali i otišli. No postoje dokazi da te večeri nisu samo gledali. Carter i Carnarvon imali su koncesiju prema kojoj nisu smjeli ući u grobnicu bez nazočnosti službenika Egipatske uprave za antikvitete. Rekli su da nisu ušli. Čekali su, virili unutra. Vidjeli su predivne stvari i raspomamili se. Zapečatili su ponovno otvor i čekali 3 dana službenika iz Kaira koji će ući s njima. Biste li i vi tako postupili nakon 10 godina teške borbe? Bih li ja tako postupio? Ne, ne bih. Oni su učinili ono što bismo učinili i vi i ja. Lady Evelyn, najsitnija među njima, ušla je prva. 3 muškarca, 1 žena i negdje je mrtav dječak. Mračno je, unutra ste. Prva osoba nakon 1000 godina u grobnici osobe koja je umrla. Tu je zacijelo bilo malo starog opsjedanja. Opsjednutost dolazi s tim. Postojao je i strah jer su unutra ušli protuzakonito. Bili su poput lopova iz drevnih vremena. Prostoriju su već bili razorili pljačkaši. Unutra su bile 2 skupine lopova. Postoje naznake da je barem 1 skupina bila uhvaćena na djelu. Glava dolje i to je to. Nalaznici su počeli brojiti skupocjene predmete. S vremenom su ih nabrojili 5000. Tutankamonova grobnica bila je najveće nalazište na svijetu. Carnarvon, Carter i Tutankamon postali su slavni preko noći. Osjećali su trijumf, pobjedu. A ismijavali su ih, rugali im se. Šapćući se govorilo da su izgubili pamet. A evo ga sad. Tutankamonova grobnica ušla je u povijesti kao prvo nalazište snimljeno novim medijem, filmom. Na celuloidnoj vrpci ovjekovječeni su nalaznici Carter, onako kako ga je snimio Carnarvon. Howard Carter bio je zvijezda. Osobna nagrada za svakog arheologa je slava. Nakon velikog otkrića, javnost, novine i TV, svi će trčati za vama. U početku arheolozi to vole, ali na kraju slava više nije zabavna. Mislim da je slava prokletstvo. Opijeni uspjehom, nalaznici su počinili fatalnu pogrešku. Tutankamonova grobnica postaće jedna od najvećih senzacija u povijesti. Da bi nadoknadio troškove, Lord Carnarvon prodao je ekskluzivna prava jednim novinama. Prodao ih je Londonskom Timesu. Bile su to novine gospode, novine plemstva. Potpisao je s njima ugovor koji će ga beskrajno ojaditi. Bio je to glupi potez, ali svejedno je to učinio. Carter je doživio da to požali. Carnarvon nije.
Čovjek koji je financirao potragu za kraljem Tutankamonom prvi je put došao u Egipat na liječenje. Ta će odluka biti fatalna. Jednog jutra u proljeće 1923. Lord Carnarvon se porezao na mjestu gdje ga je danima prije toga ubo komarac. Rana nije zaciljivala. Mnogo dana kasnije na putu u Kairo, Carnarvona je obuzela groznica. Moram vam nažalost reći da je Carnarvon teško bolestan. Njegov tajnik Richard Beatle poslao je Howardu Carteru loše vijesti. Rana od komarčeva uboda se zagnojila. Zatrovani se ubod proširio tijelom i on je dobio otrovanje krvi. Vrućica se pretvorila u studen, a Beathelova zabrinutost u strepnju. Obavijestio je Carnarvonovu ženu u Englesku, koja je odmah pozvala specijalista i odletjela u Kairo. Ali Carnarvonu više nije bilo pomoći. U trenutku kad je umro, ugasila su se sva svjetla u Kairu. Tada su sve gradske službe bile u rukama britanske vojske, a ona nije znala kako da opet uključi struju, niti je znala zašto je struje nestalo. 20 minuta poslije, struja se vratila. U samom tom trenutku, nešto drugo neobjašnjivo dogodilo se više od 3000 km daleko u Engleskoj. Carnarvonova mala fox terrierka Susie spavala je u svojoj košari u kućepaziteljičinoj sobi u dvorcu Highclere. U trenutku kad je on umro, Susie je sjela u svojoj košari, počela je zavijati i uginula je. Lady Evelyn pokopala je oca na brežuljku s kojega se pružao pogled na njegov voljeni Highclere. Ondje je i zauvijek prekinula svoju egipatsku pustolovinu. Kad je Carnarvon umro, bio je to užasan šok za moju majku. Sve se brzo odvijalo. Imala je samo 21 godinu i obožavala je oca. Mislim da se nikada nije posve oporavila, jer se poslije njegove smrti nikada više nije vratila u Egipat. Poput kralja čiji je san omeo, ni engleski plemić nije počivao u miru. Carnarvonovo tijelo se još nije ohladilo, a svjetski je tisak objavio ime krivca. Uklesana u grobnici, pisao je jedan reporter, bila je kletva koja je upozoravala, ubit ću sve koji prijeđu ovaj prag. Druge su novine izvještavale o kletvi koja je izovito točna. One koji ulaze u tu svetu grobnicu brzo će dotaknuti krila smrti. Za Carnarvona smrt je doista stigla na krilima. Howard Carter odmahnuo je na kletvu i ponovno prionuo poslu, ali gubitak nije mogao zaboraviti. Razdražljiva je arheologa Carnarvona štitio od znatiželjna svijeta. Svijet je nagrnuo, a tragedija je ponovno napala Cartera. Fascinirani Tutankamonovim bogatstvom i neobazirući se na njegovu kletvu, rijeka turista sjatila se na njegov grob. Jedan od rijetkih kojega su pustili unutra bio je željeznički tajkun George J. Gould, kojega je vodio osobno Carter. Za privatno je vođenje Gould platio visoku cijenu. Te je večeri dobio vrućicu. Sljedećeg je dana bio mrtav.
Britanskog je industrijalca zadesila ista sudbina. Činilo se da je Tutankamonova kletva našla novu žrtvu. Nije to bilo posljednji put da uljez umre naprasnom smrću. Trebao nam je to biti zakašljeni medeni mjesec jer nismo išli na njega kad smo se vjenčali. Među posjetiocima Tutankamonove grobnice godine 1995. bili su Gary Manson i njegova žena Cheryl. Za Cheryl, studenticu povijesti umjetnosti, bilo je to putovanje života. Svi naši znanci znali su da idemo onamo. Čim bi ona počela s nekim razgovarati, rekla bi da idemo onamo. Prizor ju je zapanjio. Nije joj bilo dovoljno da to samo vidi. Sišli smo stubama u grobnicu i gledali tamno plave i crvene slikarije. Polako se nagnula da bi pogledala izbliza i zatim približila ruku i napokon počela dodirivati i prstima je skinula malo boje. Tada ju je vidio vodič i zaurlao na nju zbog dodirivanja. Okrenula se i rekla: "Moj profesor rekao da moram dodirnuti sliku ako ikada dođem ovamo." Ma što oni rekli, jer nikada više neću imati takvu priliku. Kad su se Mansoni vratili u Pensilvaniju, počeli su šereni problemi. Otprilike 3 tjedna nakon povratka počela je tu i tamo kašljucati. Postajalo je sve gore i gore, dok na kraju nije kašljala sve vrijeme. Gary je nagovarao Cheryl da ode liječniku, ali ona je odbila. Vidjela je svašta tijekom zamorne borbe s Hodgkinovom bolesti. Prošla je kemoterapiju i zračenja, sve što prolazite u liječenju tumora. Nakon toga nije više htjela ići liječnicima. Na kraju je ipak morala. Gospođu Manson upoznao sam kad je već bila pacijentica odjela za intenzivnu skrb. U toj dobi bila u kritičnom stanju. Počelo je s gubitkom težine, slabošću, ubrzanim disanjem. Kad je primljena u bolnicu zbog obrade bolesti, bilo je jasno da je bolest prisutna. Oba su plućna krila zahvaćena i bolest je napredovala. Posumnjali su u recidivu Hodgkina jer su simptomi bili slični. Ali isključili su ga nakon dan dva i pomislili da je nešto drugo u pitanju s njezinim plućima. Ali nisu imali prilike saznati što, jer se prebrzo širilo. Tada su odlučili napraviti biopsiju pluća. Iz isjecka iz njezinih pluća, a kasnije i samih pluća, uspjeli smo izdvojiti gljivicu Aspergillus niger. To je pljesak, najvjerojatnije uzročnika njezine bolesti. Mikroskopske spore gljivice lako se udišu. Zdravo im se tijelo odupire. Ali Cherylin je imunološki sustav bio oslabljen borbom s Hodgkinom. Spore su napadale bespomoćne stanice i uništavale ih u svom pohodu. Cheryl Manson je umirala od potrebe za kisikom. 10 dana nakon ulaska u bolnicu, pluća su joj otkazala. Imala je 38 godina. Slučaj još nije bio zaključen. Mjesto zločina bilo je nepoznato. Gdje se Cheryl Manson srela sa svojim ubojicom? Za drevne je Egipćane dobro očuvano truplo bilo preduvjet vječnog života. Posljedica je bio sprovod iz snova. Tijelo nije trebalo dobro preparirati, nego i zaštititi. Da bi se odbilo zlo, čak 143 amuleta i hamajlija bilo je umotano u Tutankamonov posmrtni pokrov. A bila je to tek prva crta obrane. Odvešću vas u grobnicu u kojoj je zapisana prva kletva.
To je Hesijeva grobnica. Stara je više od 4000 godina i na ulazu u grobnicu uklesana je zanimljiva kletva. Egipćani su sve grobove od faraonskih do seoskih čuvali čarolijama i kletvama. Za bilo koju osobu koja će ući u ovu grobnicu, David Silverman je profesor egiptologije na sveučilištu Pensilvanija. Preveo je desetke drevnih kletvi, uključujući i 4000 godina staru Hesijevu. Kletva je zabrana ulaska za sve koji su pojeli određenu vrstu hrane poput svinjetine ili ribe. Bilo što nečisto ili pak nešto nečisto povezano s njegovom dušom. Ili su se spolno onečistili počinivši u ovom slučaju preljub. Nakon što je vodio ljubav sa svim ženama, dogodi li se to, osoba će biti kažnjena u ovom životu ili u životu poslije smrti. Stoga će mu biti suđeno pred svemogućim Bogom. Za profesora Silvermana nije svaka kletva teoretsko pitanje. Nazvao me jedan liječnik i ispričao mi zanimljivu i nesretnu priču o ženi koja je s mužem otišla u Egipat i u grobnicu kralja Tutankamona. Ondje je pokupila gljivicu. Tada smo znali da imamo Aspergillus niger, izoliran s uzorka koji smo uzeli od gospođe Manson i znali smo da je bila u Egiptu. Zacijelo je ondje nešto pokupila. Htjeli smo saznati je li tu plijesan pokupila u grobnici koju je posjetila. Jedino je ondje to mogla zaraditi. Nazvali smo katedru za egiptologiju sveučilišta Pensilvanija. Pitali su se ima li to veze s kletvom. Bilo nam je i važno da saznamo je li to već bilo opisano. Jest. Godine 1923. dva su muškarca iznenada umrla nakon posjeta Tutankamonove grobnici. Ono što su doktori smatrali groznicom, bila je Tutankamonova kletva. Slijedile su još dvije iznenadne smrti. Peggy Callender, koja je pomogla Carteru da provali u grobnicu, i Artura Mesa, koji je pomogao da izvade stvari. Pravi ubojica vreba sa zidova grobnice. Howardu Carteru to je izgledalo poput oguljene boje dok nije bolje zagledao. Zidovi su pokriveni malim gljivičnim izraslinama, nastalim iz prvih klica unesenim sa žbukom ili bojom i uzgajanim u vlazi žbuge nakon što je grobnica zatvorena. Gljivica je Aspergillus niger. Razvijala se u toploj, vlažnoj grobnici. Jedino živo biće 3000 godina. Kad je stigla Sheryl Manson sa svojim oštećenim imunosustavom, bila je prvorazredni domaćin gljivici. Povezavši naš slučaj, suvremeni slučaj, s posjetom grobnici, našli smo izravnu vezu s onime što se moglo dogoditi arheolozima koji su prvi ušli. Uvjeren sam da je bar u nekim slučajevima Aspergillus odigrao svoju ulogu. Znanost je objasnila slučaj Sherilyn Manson, ali ne i Tutankamonove kletve. studenoga 1925. U egipatskoj dolini kraljeva pred uskrsnućem je dječak koji je umro prije više od 1000 godina prije Krista. Thank you.
Tutankamon leži u tri ljesa, jedan u drugome. Najdublji je težak gotovo 136 kg čistog zlata. U zlatnom ljesu leži predmet koji je još veličanstveniji. Mumija ukrašena posmrtnom maskom dječaka kralja. Samo nekoliko najsjajnijih kipova mogu se po blještavilu mjeriti s njom. Sama zlatna maska jedna je od najljepših predmeta u cjelokupnoj ljudskoj povijesti, a ne samo egipatskoj. Tutankamonovo truplo ležalo je ispod 13 slojeva platna. Dok ih je Howard Carter skidao, otkrio je skrivene dragocjene amulete koji su trebali odbiti zlo. Tijekom stoljeća, smole i ulja korišteni u mumificiranju pretvorili su se u ljepilo. Da bi izvukao amulete, Carter je izveo radikalnu operaciju. Rasjekao je truplo. Ishod autopsije bio je fatalan. Za 14 dana dva su sudionika iznenada umrla. Do 1927. godine šestero je ljudi umrlo od jedinog očitog uzroka, kletve mumije. Ovo je dobro očuvana maska. Vidite brončane trepavice oko kamenih očiju. Doktorica Rosalie David je kraljica mumija. Kustosica odjela za egiptologiju muzeja sveučilišta u Manchesteru izvela je autopsiju 35 mumija, više nego itko drugi. Smislila je i način kako da to učini, a da ih ne uništi. Imamo mumiju stare žene. Koristeći se rengenom i endoskopom, prolazimo kroz postojeće rupe u tijelu. Uzimamo uzorke tkiva koje zatim identificiramo uz pomoć DNK analize. Nadamo se da ćemo u budućnosti moći ustanoviti virusne i bakterijske DNK u mumijama. To je mnogo bolja metoda rada. Endoskop omogućuje doktorici David da pregleda truplo, a da ga ni ne odmota. Rad s mumijom može biti opasan za tehničara i za mumiju. Tehničar može udahnuti spore iz mumijine prašine. I obrnuto. Arheolog može ostaviti bakterije ili vlagu na površini mumije i tako ubrzati raspadanje. Iako mrtva tisuće godina, u mumiji žive bakterije, neke bezopasne, neke smrtonosne. Mi nosimo zaštitnu odjeću kad radimo s mumijama i to nas štiti od gljivičnih spora. Rosalie David zna pravu sudbinu onih koji su oskvrnuli Tutankamonove kosti. Njihova je nespretna autopsija oslobodila nevidljivog ubojicu.
Nekada ljudi u kontaktu s mumijama nisu nosili zaštitnu odjeću. Bili su odjeveni u svakodnevnu odjeću, te je moglo doći do uzajamnog oštećenja osobe i mumije. Prašina s mumije bila je opasnost u Tutankamonovu ljesu. Pa ipak, prije 70 godina svijet je bio začaran kletvom, upozorenjem o letećoj smrti. Do 1929. 13 ljudi koji su bili u Tutankamonovoj grobnici bili su mrtvi. Anonimni paketi stizali su u Britanski muzej. Skupljači su slali egipatske predmete nakon što bi očistili ormare i riješili se brige. To se nastavilo sve do naših dana. Prije nekoliko godina došao mi je par s egipatskim predmetom, ili su barem tvrdili da je egipatski, zabrinuti da je predmet možda uklet. Zamolili su me da ga pregledam. Nije bio uklet. Vjerojatno nije bio ni iz drevnog Egipta. Nekoliko mjeseci poslije nazvali su me iz policije i zamolili su me da kao stručnjak dam iskaz u slučaju protiv muža koji je ubio svoju ženu. Bio je to taj isti par. On je tvrdio da je ženu ubio jer je predmet bio uklet. Prva žrtva Tutankamonove kletve, bogati lord Carnarvon, svojim je potomcima ostavio u nasljeđe strah. Nakon smrti moga pradjeda, moj djed je naslijedio Highclere. Djed je bio zabrinut zbog kletve kralja Tutankamona i s vremenom zabranio da se ime Tutankamon spominje u dvorcu. Dvorac Highclere u hladnoj vjetrovitoj noći može biti prilično zastrašujuć. A dodate li još i navodnu kletvu faraona, strah se samo povećava. Nakon djedove smrti morali smo napraviti inventuru stvari u dvorcu. Golem je i to je dakako dugo trajalo, ali napokon je bilo završeno. Cijela se obitelj okupila u dvorcu zajedno s Robertom Taylorom, djedovim sobarom, koji je bio jedan od najboljih engleskih sobara. Moj se otac okrenuo Robertu Tayloru i rekao mu, hvala Bogu što je to napokon završilo, Roberte. A Robert se na to okrenuo mom ocu i odgovorio, Lorde, sve je tu osim egipatskih stvari. Svi u obitelji bili smo zapanjeni tim odgovorom. Pitali smo, kakvim egipatskim stvarima, Roberte? A on reče, pođete sa mnom i odvešću vas do tajnih ormara. Egipatska je vlada čuvala popis svih stvari nađenih u Tutankamonovoj grobnici. Ipak 17 malih predmeta bilo je na neki način prokrijumčareno. Carter i Carnarvon nisu odoljeli mamcu blaga. Malo ih je koji bi uspjeli na njihovu mjestu. Kad sam u Morgentini na Siciliji iskapao grčki grad, jesam li strpao uspomenu u džep? Jesam, dva srebrna novčića. Pa što, vjerojatno to svi rade. Carter je radio i Carnarvon. Čovjek koji je našao Tutankamonovu grobnicu bio je jedan od rijetkih koji je izbjegao kletvu. Gotovo izbjegao. Svojim najvećim otkrićem u arheologiji Howard Carter je zadivio cijeli svijet, ali tada se spotaknuo. Imao je okoliš, imao je pješčane oluje. Njegov je dobar prijatelj Carnarvon mrtav. Pod velikim je pritiskom Egipćana, pod golemim je pritiskom tiska koji nije dobio priču. Ima sićušan prostor za rad. Počinje ludjeti. Živci su mu iskidani. I onako je čovjek vulkanska temperamenta. Howard Carter stigao je do točke kad to više nije mogao podnijeti. Puknuo je. Opsjednut pristupom onome što je mislio da je njegova grobnica, Carter je jednoga dana istjerao sve, pa i Egipćane. Bila je to pogreška epskih razmjera. Stranac koji radi u nekoj zemlji mora znati da je ondje gost.
Ako ste gost, morate poštovati ljude s kojima radite. Kad se prenaglio postavljanjem velikih željeznih vrata koja je zaključao, bilo je to englesko preuzimanje nečega što je bilo vlasništvo egipatskog naroda. To je bila istina. Egipćani su poludjeli i izbacili ga. Nakon godinu dana izbivanja, Carteru su dopustili da se vrati, ali uz užasnu cijenu. Morao je predati svoja potraživanja na Tutankamonovo blago. Sudbina ga je poštedjela kako bi dan za danom živio s blagom koje je našao, ali koje nije mogao posjedovati, možda najgora kletva. Carter je u dolini kraljeva proveo cijelo desetljeće katalogizirajući 5000 prekrasnih Tutankamonovih predmeta. 2. ožujka 1939. umro je prirodnom smrću u 65. godini života. Poput Tutankamonova groba i Carterov čuvaju krila. Noći raširi krila nadamnom, poput neuništivih zvijezda. Prije smrti Carter se pomirio s Tutankamonom. Faraonove su kosti skupljene i vraćene i ostavljen je da počiva u svojoj grobnici. Ali nije počivao u miru. U lančanoj reakciji tragedije njegova je kletva pokupila još 5 žrtava. Prvo, Lady Carnarvon umrla je iznenada od uboda kukca, baš kao i njezin muž. Zatim je Richard Bithell, tajnik Lorda Carnarvona, tajanstveno umro u snu. 3 mjeseca poslije, Bithellov otac, Lord Westbury, skočio je u smrt s prozora 7. kata. Ostavio je poruku u kojoj za smrt svoga sina okrivljuje kletvu kralja Tutankamona. Na putu na groblje, auto s ljesom Lorda Westburya udario je 8-godišnjeg dječaka. U trenutku kad je umro dječak, umro je i zaposlenik Britanskog muzeja, stručnjak za egiptologiju. Tri desetljeća kletva je šutjela sve dok zadnji put Tutankamonov san nije bio prekinut. Faraon Tutankamon pokopan je s 5000 neprocjenjivih predmeta blizu obala Nila. Njegovo kraljevsko blago trebalo mu je služiti na putovanju u život poslije smrti. Umjesto toga, ono je krenulo zaobilaznicom. U 1970-ima Egipat je popustio pred zahtjevima i poslao desetke Tutankamonovih stvari na svjetsku turneju. Upravitelj za antikvitete u Egiptu sanjao je da će umrijeti ako stvari odu iz zemlje. 3 mjeseca poslije, poginuo je u automobilskoj nesreći kao 25. žrtva Tutankamonove kletve. Istog dana kad je Tutankamonova maska spakirana za London, egipatski dužnosnik koji je prijezirom govorio o kletvi, umro od infarkta. Među posjetiocima izložbe blaga u Londonu bila je i prva osoba koja je ušla u Tutankamonovu grobnicu, Lady Evelyn Herbert. Moja majka nije nikada vidjela zadnji sarkofag, jer do te prostorije nisu stigli prije smrti njezina oca. U vrijeme izložbe u Londonu zvali su majku s radija i televizije i tražili da im priča o kletvi. Ona bi se nasmijala i rekla: živa sam i zdrava u 70. i ne vjerujem u nju. Bilo je to uzbudljivo vrijeme, vjerojatno i traumatično, možda čak i stresno,
jer vidjela je stvari za koje je znala da njezin otac nije nikada vidio, unatoč godinama truda. Izlazeći iz muzeja nakon petog posjeta, dobila je moždani udar i ostala paralizirana. To je dakako mogla biti i slučajnost, izazvana stresom i traumom. Slučajnost može biti objašnjenje za većinu Tutankamonovih žrtava. Da bi objasnila ostale, znanost se vratila da pobliže pogleda. U svim uklesanim zapisima u grobnici nijedan se ne može smatrati kletvom. Ono što bih ja kao egiptolog trebao smatrati kletvom ne postoji u grobnici faraona Tutankamona. Takozvanu kletvu začela je nesvjesno njegova prva žrtva. Kad je Lord Carnarvon dao ekskluzivna prava londonskom Timesu, konkurentske novine su pobjesnjele. Nakon Carnarvonove smrti osvetile su se objavljujući glasine o kletvi. Mogu se objasniti čak i bizarne okolnosti Carnarvonove smrti. Sva su se svjetla u Kairu ugasila kad je Carnarvon umro. Svjetla se stalno gase u Kairu. Priče su počele kružiti. Bilo je baš kao i danas. Nevjerojatan niz poluistina, istina i laži i izmišljotina. Bilo je to moćno oružje. Još je. Kad je Tutankamonovu grobnicu obišla Carnarvonova unuka, koja nije praznovjerna, čak je i ona zastala. Upozorili su me nakon udara da imam bolesno srce. Vidjela sam stube što silaze, obrona koji se spušta. Čak su se i mladi ljudi teško uspinjali uz brijeg i stube. Smatrala sam da pamet više vrijedi od hrabrosti. I nisam htjela da u novinama osvane naslov "Kralj Tutankamon opet ubija". Sin Lorda Carnarvona govorio je o tome da ne vjeruje u kletvu, ali da nema objašnjenja za sve što se dogodilo. To je kletvu održalo živom. Nesreće se događaju kao što su se i meni dogodile mnogo puta. Još početkom karijere iskapao sam na lokaciji u Delti. Prve godine, istog onog dana kad su predmete spremili u muzej, netko me nazvao u muzej i rekao, umro vam je stric. Iduće godine, istoga dana, rekli su, umrla vam je strina. Treće godine, umro mi je bratić. Svatko bi na mome mjestu govorio o kletvi. Otkrio sam zapečaćenu grobnicu prepunu kipova. Kipovi su bili nevjerojatni. Prvi sam ih vidio. Idućeg je dana u Kairu bio potres. Trećeg sam dana doživio infarkt. Reporteri su to shvatili kao dokaz i počeli pisati o kletvi. Ma koliko je pokušali zatrti, ona je poput Feniksa. Svaki se put nanova diže. A opet, ma koliko slušali o tome da nema čudovišta u Loch Nessu ili da nema NLO-a, ipak vjerujemo u njih, zar ne? Predivna ljudska priroda. Trebamo takve stvari, volimo ih. Čak i ako znam da je sve izmišljeno, ipak to volim. Volim Tutankamonovu kletvu. Kao kustos Tutankamonove izložbe na turneji po Americi, Thomas Howing se jedne noći našao licem u lice s ukletim faraonom. Zgrabio sam tu stvar rukama i podigao je s postolja. Gledao sam ravno u te prekrasne oči. Pogledao sam lijevo i desno, nikoga nije bilo i tada sam ga poljubio ravno u usta. I kažem vam, kletva me mimoišla. Bio sam čist, dobro sam. Blago sada čuva muzej u Kairu i milijuni ga obilaze sa strahopoštovanjem. Muzej je također i krovni grob dinastija faraona. Tutankamon
još leži u dolini kraljeva. Nekoć nepoznati faraon danas je najslavniji. Drevni Egipćani otišli su u grob s uvjerenjem: reci moje ime i živjet ću. Tutankamon, svima poznat, ima ono što je najviše želio. Besmrtnost. Duguje to ljudima koji su oskvrnuli njegov grob. Ostavili su mu i zaštitu o kojoj su drugi faraoni mogli sanjati. Kletvu, koja je i skeptike natjerala da razmisle. Ostavivši obrise života, sudbina mu je bila okrutnija od smrti. Bio je zaboravljen. 3000 godina poslije, samo je šačica ljudi znala da se zove Tutankamon. Među njima bio je jednako nepoznati arheolog Howard Carter. Također i njegov donator George Edward Stanhope Molyneux Herbert, peti grof Carnarvon. Bio je poput Indiana Jonesa. Uživao je u uzbudljivim pustolovinama i vozio je trkaći auto. Sudjelovao je u reliju, imao užasnu nesreću u kojoj je izbačen iz auta. Zbog svojih ozljeda i kasnijeg lošeg zdravlja, liječnici su mu rekli da više ne može zimovati u hladnoj i vlažnoj engleskoj klimi. U to vrijeme, čak i ako ste imali prehladu i dovoljno novca, liječnik bi vas odmah poslao u Egipat da se oporavljate na suhoj vrućini. Tako se neminovno upoznao s Carterom. Tada je počela velika potraga za grobnicom kralja Tutankamona. Plebejac, niska podrijetla i bogati lord bili su neobični partneri u potrazi koju su stručnjaci opisali kao pucanj naslijepo. Bio je to pucanj naslijepo. Tada nije bilo detektora metala ni zamršene sonarne opreme koja je zavirivala u džepove i šupljine pod tlom i pijeskom. Bio je to pucanj naslijepo, za sve osim za Howarda Cartera. Za razliku od svojih prethodnika, Carter je metodično metar po metar iskapao dolinu kraljeva. Našao je samo hektare razočaranja. Uoči Božića 1921. godine, Carnarvon je pozvao Cartera ovamo u dvorac Highclere i obavijestio ga da ga više ne može financirati u naizgled beskorisnom projektu. Carter mu je objasnio kako je ostalo još samo malo i preklinjao da mu da još jednu sezonu, na što je Carnarvon pristao, ali i naglasio da je to posljednja sezona. Trećeg su dana radnici otkopali kamene stube koje su vodile do skrivenih vrata, obilježenih drevnim pečatom. Bila je to kraljevska oznaka. Nakon 5 godina loših vijesti, Carter je partneru poslao tračak nade. Carnarvon je pio čaj s kćeri Evelyn ovdje u holu dvorca Highclere kad je stigao brzojav sljedećeg sadržaja. Mislim da smo našli ulaz u veličanstvenu grobnicu s netaknutim pečatom. Čekamo vaš dolazak. Dok je Carnarvon bio na putu, nešto zastrašujuće dogodilo se Carteru. Carter je živio sam i kupio je kanarinca sebi za razonodu. Svi su momci bili oduševljeni. Na obala Manila jedan dječak leži mrtav, a muškarac umire. Dvije smrti u rasponu od 30 stoljeća,
pa ipak zlokobno povezane. Dječak, egipatski faraon, u grobnici je sa svojim neprocjenjivim blagom. Muškarac, engleski plemić, koji ju je tražio. Njegova je potraga potaknula najveći lov za blagom u povijesti i lančanu reakciju smrti. Jedan po jedan, svi koji su oskvrnuli faraonovu grobnicu, umrli su. Žrtve se i dalje množe. Znanost je na tragu neuhvatljivom ubojici starom 3000 godina. U Pensilvanijskoj bolnici umire mlada žena. Kisik je hrana koju ona treba. Običan kašalj pretvorio se u otkazivanje pluća. Liječnici su zbunjeni uzrokom. Ni ne znajući to, pacijentičin muž drži prvi ključ rješenja njezine zbunjujuće bolesti. Ona je počela 10.000 km daleko u zemlji prožetoj prastarim tajnama. Ovo je dolina smrti. U stijeni je isklesan najveći mauzolej na svijetu. 1500 godina prije Krista, egipatski su faraoni pokapani ovdje, u dolini kraljeva. Kažu da to ne možete ponijeti sa sobom, ali oni ipak jesu. Svaki je faraon pokapan s golemim blagom, slonovom kosti, ebanovinom, zlatom. Svaka grobnica kamuflirana je neplodnom pustinjom. Ali kad su arheolozi stigli stoljećima poslije, našli su samo smežurane kosti. Drugi su ovamo stigli prvi. U Kurni, blizu doline kraljeva, postoji selo u kojemu su ama baš svi pljačkaši grobova. Bili su nekada i sad su. Kad ništa ne nađu, krivotvore i prodaju vam krivotvorinu. Ako nešto nađu, naprave kopije i njih prodaju. Tako je od ukopa prvog faraona. Ti su ljudi to započeli. Za arheologe dolina kraljeva još je najbogatije nalazište na svijetu. No nekoć su vjerovali kako u njoj više nema iznenađenja. Svakako nema raskošne grobnice nevažnoga faraona. Njegovo je djetinjstvo, kao i život, naprasno prekinuto. S 9 godina zasjeo na prijestolje i oženio se. 9 godina kasnije bio je mrtav. Malo što drugo je poznato. U Londonskom Timesu. Bile su to novine gospode, novine plemstva. Potpisao je s njima ugovor koji će ga beskrajno ojaditi. Bio je to glupi potez, ali svejedno je to učinio. Carter je doživio da to požali. Carnarvon nije. Čovjek koji je financirao potragu za kraljem Tutankamonom prvi je put došao u Egipat na liječenje. Ta će odluka biti fatalna. Jednog jutra u proljeće 1923. Lord Carnarvon se porezao na mjestu gdje ga je danima prije toga ubo komarac. Rana nije zaciljivala. Mnogo dana kasnije na putu u Kairo, Carnarvona je obuzela groznica. Moram vam nažalost reći da je Carnarvon teško bolestan. Njegov tajnik Richard Beattell poslao je Howardu Carteru loše vijesti. Rana od komarčeva uboda se zagnojila. Zatrovani se ubod proširio tijelom i on je dobio otrovanje krvi. Vrućica se pretvorila u studena, a Beattellova zabrinutost u strepnju.
Obavijestio je Karnavanovu ženu u Englesku, koja je odmah pozvala specijalista i odletjela u Kairo. Ali Karnavanu više nije bilo pomoći. U trenutku kad je umro, ugasila su se sva svjetla u Kairu. Tada su sve gradske službe bile u rukama britanske vojske, a ona nije znala kako da opet uključi struju, niti je znala zašto je struje nestalo. 20 minuta poslije, struja se vratila. U samom tom trenutku nešto drugo neobjašnjivo dogodilo se više od 3000 km daleko u Engleskoj. Karnarvonova mala fox terijerka Suzi spavala je u svojoj košari u kućepaziteljičinoj sobi u dvorcu Highclere. U trenutku kad je on umro, Suzi je sjela u svojoj košari, počela je zavijati i uginula je. Lady Evelyn pokopala je oca na brežuljku s kojega se pružao pogled na njegov voljeni Highclere. Ondje je i zauvijek prekinula svoju egipatsku pustolovinu. Kad je Karnarvon umro, bio je to užasan šok za moju majku. Sve se brzo odvijalo. Imala je samo 21 godinu i obožavala je oca. Mislim da se nikada nije posve oporavila, jer se poslije njegove smrti nikada više nije vratila u Egipat. Poput kralja čiji je san kasnije rekao da su pogledali i otišli. No postoje dokazi da te večeri nisu samo gledali. Carter i Karnavon imali su koncesiju prema kojoj nisu smjeli ući u grobnicu bez nazočnosti službenika Egipatske uprave za antikvitete. Rekli su da nisu ušli. Čekali su, virili unutra. Vidjeli su predivne stvari i raspomamili se. Zapečatili su ponovno otvor i čekali 3 dana službenika iz Kaira koji će ući s njima. Biste li i vi tako postupili nakon 10 godina teške borbe? Bih li ja tako postupio? Ne bih. Oni su učinili ono što bismo učinili i vi i ja. Lady Evelyn, najsitnija među njima, ušla je prva. 3 muškarca, 1 žena i negdje je mrtav dječak. Mračno je, unutra ste. Prva osoba nakon 1000 godina u grobnici osobe koja je umrla. Tu je zacijelo bilo malo starog opsjedanja. Opsjednutost dolazi s tim. Postojao je i strah jer su unutra ušli protuzakonito. Bili su poput lopova iz drevnih vremena. Prostoriju su već bili razorili pljačkaši. Unutra su bile 2 skupine lopova. Postoje naznake da je barem 1 skupina bila uhvaćena na djelu. Glava dolje i to je to. Nalaznici su počeli brojiti skupocjene predmete. S vremenom su ih nabrojili 5000. Tutankamonova grobnica bila je najveće nalazište na svijetu. Karnavon, Carter i Tutankamon postali su slavni preko noći. Osjećali su trijumf, pobjedu. A ismijavali su ih, rugali im se. Šapćući se govorilo da su izgubili pamet. A evo ga sad. Tutankamonova grobnica ušla je u povijesti kao prvo nalazište snimljeno novim medijem, filmom. Na celuloidnoj vrpci ovjekovječeni su nalaznici Carter, onako kako ga je snimio Karnavon.
Howard Carter bio je zvijezda. Osobna nagrada za svakog arheologa je slava. Nakon velikog otkrića, javnost, novine i TV, svi će trčati za vama. U početku arheolozi to vole, ali na kraju slava više nije zabavna. Mislim da je slava prokletstvo. Opijeni uspjehom, nalaznici su počinili fatalnu pogrešku. Tutankamonova grobnica postaće jedna od najvećih senzacija u povijesti. Da bi nadoknadio troškove, Lord Carnarvon prodao je ekskluzivna prava jednim novinama. Prodao ih je London žutom pticom. Govorili su da će ih ta divna žuta ptica odvesti do grobnice. Kad je otišao poslati brzojav, nakon što je našao grobnicu, njegov je poslužitelj istrčao noseći gomilicu žutog perja. Rekao je: "Gospodaru, čuo sam šuštanje i kad sam ušao, kobra je jela kanarinca. To je loš znak, ovo je nesreća. Gospodaru, ne otvarajte grob, ne približavajte mu se." Radnici su skočili na kobru koja se nalazi na glavi svakog faraona. I faraon je došao i pojao simbol nade. Vrijeme će biti jadno, užasne će se stvari dogoditi. A Carter mu odgovori: "Ne luduj, pazi samo da u kući više nema kobri." U sumrak 26. studenoga 1922. radnici su iskapali druga vrata s Tutankamonovim pečatom. Vrata su nosila znak lopova i imala tragove zatvaranja na mjestu gdje su provalili u grobnicu. Činilo se da je Howard Carter zakasnio 3000 godina. U prolazu je stajao Lord Carnarvon, njegova kći Lady Evelyn Herbert, Carterov pomoćnik i sam Carter. Pred njim se nalazilo otkriće života, grobnica snova. Prošla je vječnost dok je Carter virio u polumrak s druge strane. Napokon je Carnarvon prošaptao: "Vidiš li što?" "Vidim," odgovorio je Carter. "Prekrasne stvari." Carnarvon i Lady Evelyn i Peggy Callender su iza njega i pitaju što se za Boga događa. Napokon on reče divne stvari. Tako je pun osjećaja da jedva može govoriti. Viri unutra i vidi da je prostorija prepuna blaga. Cijela je soba blistala, a sve što je blistalo bilo je zlato. Carter je bio zapanjen. Nismo ni sanjali o takvome nečemu. Cijeli muzej pun predmeta. Među njima takvi kakve nismo nikada vidjeli. Sve to preplavilo me. Još nikada nisu našli gotovo netaknutog faraona. Ljudi su ih tražili, desetke slavnih faraona, najbogatije i najmoćnije ljude u povijesti u savršenu stanju. Govorimo o stvarima koje sada gledate i ne možete vjerovati da su stare tisuće godina. Fantastično je. Ne mogu se sjetiti tako očuvanih iskopina. Ne mogu se sjetiti. Opova iz drevnih vremena. Prostoriju su već bili razorili pljačkaši. Unutra su bile dvije skupine lopova. Postoje naznake da je barem jedna skupina bila uhvaćena na djelu. Glava dolje i to je to.
Nalaznici su počeli brojiti skupocjene predmete. S vremenom su ih nabrojili 5000. Tutankamonova grobnica bila je najveće nalazište na svijetu. Carnarvon, Carter i Tutankamon postali su slavni preko noći. Osjećali su triumf, pobjedu. A ismijavali su ih, rugali im se. Šapčući se govorilo da su izgubili pamet. A evo ga sad. Tutankamonova grobnica ušla je u povijesti kao prvo nalazište snimljeno novim medijem, filmom. Na celuloidnoj vrpci ovjekovječeni su nalaznici Carter, onako kako ga je snimio Carnarvon. Howard Carter bio je zvijezda. Osobna nagrada za svakog arheologa je slava. Nakon velikog otkrića, javnost, novine i TV, svi će trčati za vama. U početku arheolozi to vole, ali na kraju slava više nije zabavna. Mislim da je slava prokletstvo. Opijeni uspjehom, nalaznici su počinili fatalnu pogrešku. Tutankamonova grobnica postaće jedna od najvećih senzacija u povijesti. Da bi nadoknadio troškove, Lord Carnarvon prodao je ekskluzivna prava jednim novinama. Prodao ih je London... žutom pticom. Govorili su da će ih ta divna žuta ptica odvesti do grobnice. Kad je otišao poslati brzojav, nakon što je našao grobnicu, njegov je poslužitelj istrčao noseći gomilicu žutog perja. Rekao je: "Gospodaru, čuo sam šuštanje i kad sam ušao, kobra je jela kanarinca. To je loš znak, ovo je nesreća. Gospodaru, ne otvarajte grob, ne približavajte mu se." Radnici su skočili na kobru koja se nalazi na glavi svakog naslijepo. Tada nije bilo detektora metala ni zamršene sonarne opreme koja je zavirivala u džepove i šupljine pod tlom i pijeskom. Bio je to pucanj naslijepo, za sve osim za Howarda Cartera. Za razliku od svojih prethodnika, Carter je metodično metar po metar iskapao dolinu kraljeva. Našao je samo hektare razočaranja. Uoči Božića 1921. godine, Carnarvon je pozvao Cartera ovamo u dvorac Highclere i obavijestio ga da ga više ne može financirati u naizgled beskorisnom projektu. Carter mu je objasnio kako je ostalo još samo malo i preklinjao da mu da još jednu sezonu, na što je Carnarvon pristao, ali i naglasio da je to posljednja sezona. Trećeg su dana radnici otkopali kamene stube koje su vodile do skrivenih vrata, obilježenih drevnim pečatom. Bila je to kraljevska oznaka. Nakon 5 godina loših vijesti, Carter je partneru poslao tračak nade. Carnarvon je pio čaj s kćeri Evelyn ovdje u holu dvorca Highclere kad je stigao brzojav sljedećeg sadržaja. Mislim da smo našli ulaz u veličanstvenu grobnicu s netaknutim pečatom. Čekamo vaš dolazak. Dok je Carnarvon bio na putu, nešto zastrašujuće dogodilo se Carteru. Carter je živio sam i kupio je kanarinca sebi za razonodu. Svi su momci bili oduševljeni žutom pticom. Govorili su da će ih ta divna žuta ptica odvesti do grobnice. Kad je otišao poslati brzojav, nakon što je našao grobnicu, njegov je poslužitelj istrčao noseći gomilicu žutog perja. Rekao je: "Gospodaru, čuo sam šuštanje i kad sam ušao, kobra je jela kanarinca. To je loš znak, ovo je nesreća.
Gospodaru, ne otvarajte grob, ne približavajte mu se. Radnici su skočili na kobru koja se nalazi na glavi svakog faraona. I faraon je došao i pojao simbol nade. Vrijeme će biti jadno, užasne će se stvari dogoditi. A Carter mu odgovori, ne luduj, pazi samo da u kući više nema kobri. Faraon Tutankamon pokopan je s 5000 neprocjenjivih predmeta blizu obala Nila. Njegovo kraljevsko blago trebalo mu je služiti na putovanju u život poslije smrti. Umjesto toga, ono je krenulo zaobilaznicom. U 1970-ima Egipat je popustio pred zahtjevima i poslao desetke Tutankamonovih stvari na svjetsku turneju. Upravitelj za antikvitete u Egiptu sanjao je da će umrijeti ako stvari odu iz zemlje. 3 mjeseca poslije poginuo je u automobilskoj nesreći kao 25. žrtva Tutankamonove kletve. Istog dana kad je Tutankamonova maska spakirana za London, egipatski dužnosnik koji je prijezirom govorio o kletvi, umro od infarkta. Među posjetiocima izložbe blaga u Londonu bila je i prva osoba koja je ušla u Tutankamonovu grobnicu, Lady Evelyn Herbert. Moja majka nije nikada vidjela zadnji sarkofag, jer do te prostorije nisu stigli prije smrti njezina oca. U vrijeme izložbe u Londonu zvali su majku s radija i televizije i tražili da im priča o kletvi. Ona bi se nasmijala i rekla, živa sam i zdrava u 70. i ne vjerujem u nju. Bilo je to uzbudljivo vrijeme, vjerojatno i traumatično, možda čak i stresno, jer vidjela je stvari za koje je znala da njezin otac nije nikada vidio, unatoč godinama truda. Izlazeći iz muzeja nakon 5. posjeta, dobila je moždani udar i ostala paralizirana. To je, dakako, mogla biti i slučajnost, izazvana stresom i traumom. Slučajnost može biti objašnjenje za većinu Tutankamonovih žrtava. Da bi objasnila ostale, znanost se vratila da pobliže pogleda. U svim uklesanim zapisima u grobnici nijedan se ne može smatrati kletvom. Ono što bih ja kao egiptolog trebao smatrati kletvom ne postoji u grobnici faraona Tutankamona. Bio je poput Indiana Jonesa. Uživao je u uzbudljivim pustolovinama i vozio je trkači auto. Sudjelovao je u reliju, imao užasnu nesreću u kojoj je izbačen iz auta. Zbog svojih ozljeda i kasnijeg lošeg zdravlja, liječnici su mu rekli da više ne može zimovati u hladnoj i vlažnoj engleskoj klimi. U to vrijeme, čak i ako ste imali prehladu i dovoljno novca, liječnik bi vas odmah poslao u Egipat da se oporavljate na suhoj vrućini. Tako se neminovno upoznao s Carterom. Tada je počela velika potraga za grobnicom kralja Tutankamona. Plebejac, niska podrijetla i bogati lord bili su neobični partneri u potrazi koju su stručnjaci opisali kao pucanj naslijepo. Bio je to pucanj naslijepo. Tada nije bilo detektora metala ni zamršene sonarne opreme koja je zavirivala u džepove i šupljine pod tlom i pijeskom. Bio je to pucanj naslijepo, za sve osim za Howarda Cartera. Za razliku od svojih prethodnika, Carter je metodično metar po metar iskapao dolinu kraljeva. Našao je samo hektare razočaranja.
U oči Božića 1921. godine Carnarvon je pozvao Cartera ovamo u dvorac Highclere i obavijestio ga da ga više ne može financirati u naizgled beskorisnom projektu. Carter mu je objasnio kako je ostalo još samo malo i preklinjao da mu da još jednu sezonu, na što je Carnarvon pristao, ali i naglasio da je to posljednja sezona. Trećeg su dana radnici otkopali kamene stube koje su vodile do skrivenih vrata, obilježenih drevnim pečatom. Bila je to kraljevska oznaka. Nakon 5 godina loših vijesti, Carter je partneru poslao tračak nade. Carnarvon je pio čaj s kćeri Evelyn ovdje u holu dvorca Highclere kad je stigao brzojav sljedećeg sadržaja. Mislim da smo našli ulaz u veličanstvenu grobnicu s netaknutim pečatom. Čekamo vaš dolazak. Dok je Carnarvon bio na putu, nešto zastrašujuće dogodilo se Carteru. Carter je živio sam i kupio je kanal. Jedan po jedan, svi koji su oskvrnuli faraonovu grobnicu, umrli su. Žrtve se i dalje množe. Znanost je na tragu neuhvatljivom ubojici starom 3000 godina. U pensilvanijskoj bolnici umire mlada žena. Kisik je hrana koju ona treba. Običan kašalj pretvorio se u otkazivanje pluća. Liječnici su zbunjeni uzrokom. Ni ne znajući to, pacijentičin muž drži prvi ključ rješenja njezine zbunjujuće bolesti. Ona je počela 10.000 km daleko u zemlji prožetoj prastarim tajnama. Ovo je dolina smrti. U stijeni je isklesan najveći mauzolej na svijetu. 1500 godina prije Krista, egipatski su faraoni pokapani ovdje, u dolini kraljeva. Kažu da to ne možete ponijeti sa sobom, ali oni ipak jesu. Svaki je faraon pokapan s golemim blagom, slonovom kosti, ebanovinom, zlatom. Svaka grobnica kamuflirana je neplodnom pustinjom. Ali kad su arheolozi stigli stoljećima poslije, našli su samo smežurane kosti. Drugi su ovamo stigli prvi. U Kurni, blizu doline kraljeva, postoji selo u kojemu su ama baš svi pljačkaši grobova. Bili su nekada i sad su. Kad ništa ne nađu, krivotvore i prodaju vam krivotvorinu. Ako nešto nađu, naprave kopije i njih prodaju. Tako je od ukopa prvog faraona. Ti su ljudi to započeli. Za arheologe dolina kraljeva još je najbogatije nalazište na svijetu. No nekoć su vjerovali kako u njoj više nema iznenađenja. Svakako nema raskošne grobnice nevažnog faraona. Njegovo je djetinjstvo kao i život naprasno prekinuto. S 9 godina zasjeo na prijestolje i oženio se. 9 godina kasnije bio je mrtav. To je smrti. Do 1929. 13 ljudi koji su bili u Tutankamonovoj grobnici bili su mrtvi. Anonimni paketi stizali su u Britanski muzej. Skupljači su slali egipatske predmete nakon što bi očistili ormare i riješili se brige.
To se nastavilo sve do naših dana. Prije nekoliko godina došao mi je par s egipatskim predmetom, ili su barem tvrdili da je egipatski, zabrinuti da je predmet možda uklet. Zamolili su me da ga pregledam. Nije bio uklet. Vjerojatno nije bio ni iz drevnog Egipta. Nekoliko mjeseci poslije nazvali su me iz policije i zamolili su me da kao stručnjak dam iskaz u slučaju protiv muža koji je ubio svoju ženu. Bio je to taj isti par. On je tvrdio da je ženu ubio jer je predmet bio uklet. Prva žrtva Tutankamonove kletve, bogati lord Carnarvon, svojim je potomcima ostavio u nasljeđe strah. Nakon smrti moga pradjeda, moj djed je naslijedio Highclere. Djed je bio zabrinut zbog kletve kralja Tutankamona i s vremenom zabranio da se ime Tutankamon spominje u dvorcu. Dvorac Highclere u hladnoj vjetrovitoj noći može biti prilično zastrašujuć, a dodate li još i navodnu kletvu faraona, strah se samo povećava. Nakon djedove smrti morali smo napraviti inventuru stvari u dvorcu. Golem je i to je dakako dugo trajalo, ali napokon je bilo završeno. Cijela se obitelj okupila u dvorcu zajedno s Robertom Taylorom, djedovim sobarom, koji je bio jedan od najboljih engleskih sobara. Moj se otac okrenuo Robertu Tayloru i rekao mu: "Hvala Bogu što je to napokon završilo, Roberte." A Robert se na to okrenuo mom ocu i odgovorio: "Lorde, sve je tu osim egipatskih stvari." Svi u obitelji bili smo zapanjeni tim odgovorom. Pitali smo: "Kakvim egipatskim stvarima, Roberte?" A on reče: "Pođete sa mnom i odvešću vas do tajnih ormara." Egipatska je vlada čuvala popis svih stvari nađenih u Tutankamonovoj grobnici. Ipak 17 malih predmeta bilo je na neki način prokrijumčareno. Karter i simbol nade. Vrijeme će biti jadno, užasne će se stvari dogoditi. A Karter mu odgovori: "Ne luduj, pazi samo da u kući više nema kobri." U sumrak 26. studenoga 1922. radnici su iskapali druga vrata s Tutankamonovim pečatom. Vrata su nosila znak lopova i imala tragove zatvaranja na mjestu gdje su provalili u grobnicu. Činilo se da je Howard Carter zakasnio 3000 godina. U prolazu je stajao Lord Carnarvon, njegova kći Lady Evelyn Herbert, Carterov pomoćnik i sam Carter. Pred njim se nalazilo otkriće života, grobnica snova. Prošla je vječnost dok je Carter virio u polumrak s druge strane. Napokon je Carnarvon prošaptao: "Vidiš li što?" "Vidim," odgovorio je Carter. "Prekrasne stvari." Carnarvon i Lady Evelyn i Peggy Callender su iza njega i pitaju što se za Boga događa. Napokon on reče divne stvari. Takva je pun osjećaja da jedva može govoriti. Viri unutra i vidi da je prostorija prepuna blaga. Cijela je soba blistala, a sve što je blistalo bilo je zlato. Carter je bio zapanjen. Nismo ni sanjali o takvome nečemu. Cijeli muzej pun predmeta.
među njima takvi kakve nismo nikada vidjeli. Sve to preplavilo me. Još nikada nisu našli gotovo netaknutog faraona. Ljudi su ih tražili, desetke slavnih faraona, najbogatije i najmoćnije ljude u povijesti u savršenu stanju. Govorimo o stvarima koje sada gledate i ne možete vjerovati da su stare tisuće godina. Fantastično je. Ne mogu se sjetiti tako očuvanih iskopina. Ne mogu se sjetiti. Te je moglo doći do uzajamnog oštećenja osobe i mumije. Prašina s mumije bila je opasnost u Tutankamonovu ljesu. Pa ipak, prije 70 godina svijet je bio začaran kletvom, upozorenjem o letećoj smrti. Do 1929. 13 ljudi koji su bili u Tutankamonovoj grobnici bili su mrtvi. Anonimni paketi stizali su u Britanski muzej. Skupljači su slali egipatske predmete nakon što bi očistili ormare i riješili se brige. To se nastavilo sve do naših dana. Prije nekoliko godina došao mi je par s egipatskim predmetom, ili su barem tvrdili da je egipatski, zabrinuti da je predmet možda uklet. Zamolili su me da ga pregledam. Nije bio uklet. Vjerojatno nije bio ni iz drevnog Egipta. Nekoliko mjeseci poslije nazvali su me iz policije i zamolili su me da kao stručnjak dam iskaz u slučaju protiv muža koji je ubio svoju ženu. Bio je to taj isti par. On je tvrdio da je ženu ubio jer je predmet bio uklet. Prva žrtva Tutankamonove kletve, bogati lord Carnarvon, svojim je potomcima ostavio u nasljeđe strah. Nakon smrti moga pradjeda, moj djed je naslijedio Highclere. Djed je bio zabrinut zbog kletve kralja Tutankamona i s vremenom zabranio da se ime Tutankamon spominje u dvorcu. Dvorac Highclere u hladnoj vjetrovitoj noći može biti prilično zastrašujuć. A dodate li još i navodnu kletvu faraona, strah se samo povećava. Nakon djedove smrti morali smo napraviti inventuru stvari u dvorcu. Golem je i to je dakako dugo trajalo, ali napokon je bilo završeno. Cijela se obitelj okupila u dvorcu zajedno s Robertom Taylorom, djedovim sobarom, koji je bio jedan od najboljih engleskih sobara. Moj se otac okrenuo Robertu Tayloru i rekao mu, hvala Bogu što je to napokon završilo, Roberte. A Robert se na to okrenuo mom ocu i odgovorio, Lorde, sve je tu osim egipatskih stvari. Svi u obitelji bili smo zapanjeni tim odgovorom. Pitali smo, kakvim egipatskim stvarima, Roberte? A on reče, pođete sa mnom i odvešću vas do tajnih ormara. Blago sada čuva muzej u Kairu. I milijuni ga obilaze sa strahopoštovanjem. Muzej je također i krovni grob dinastija faraona. Tutankamon još leži u dolini kraljeva. Nekoć nepoznati faraon danas je najslavniji. Drevni Egipćani otišli su u grob s uvjerenjem, reci moje ime i živjet ću. Tutankamon, svima poznat, ima ono što je najviše želio. Besmrtnost. Duguje to ljudima koji su oskvrnuli njegov grob. Ostavili su mu i zaštitu o kojoj su drugi faraoni mogli sanjati. Kletvu, koja je i skeptike natjerala da razmisle. Ostavivši obrise života, sudbina mu je bila okrutnija od smrti. Bio je zaboravljen.
3000 godina poslije samo je šačica ljudi znala da se zove Tutankamon. Među njima bio je jednako nepoznati arheolog Howard Carter. Također i njegov donator George Edward Stanhope Molyneux Herbert, peti grof Carnarvon. Bio je poput Indiana Jonesa. Uživao je u uzbudljivim pustolovinama i vozio je trkaći auto. Sudjelovao je u reliju, imao užasnu nesreću u kojoj je izbačen iz auta. Zbog svojih ozljeda i kasnijeg lošeg zdravlja, liječnici su mu rekli da više ne može zimovati u hladnoj i vlažnoj engleskoj klimi. U to vrijeme, čak i ako ste imali prehladu i dovoljno novca, liječnik bi vas odmah poslao u Egipat da se oporavljate na suhoj vrućini. Tako se neminovno upoznao s Carterom. Tada je počela velika potraga za grobnicom kralja Tutankamona. Plebejac, niska podrijetla i bogati lord bili su neobični partneri u potrazi koju su stručnjaci opisali kao pucanj naslijepo. Bio je to pucanj naslijepo. Tada nije bilo detektora metala ni zamršene sonarne opreme koja je zavirivala u džepove i na teške borbe. Bih li ja tako postupio? Ne, ne bih. Oni su učinili ono što bismo učinili i vi i ja. Lady Evelyn, najsitnija među njima, ušla je prva. Tri muškarca, jedna žena i negdje je mrtav dječak. Mračno je, unutra ste. Prva osoba nakon tisuća godina u grobnici osobe koja je umrla. Tu je zacijelo bilo malo starog opsjedanja. Opsjednutost dolazi s tim. Postojao je i strah jer su unutra ušli protuzakonito. Bili su poput lopova iz drevnih vremena. Prostoriju su već bili razorili pljačkaši. Unutra su bile dvije skupine lopova. Postoje naznake da je barem jedna skupina bila uhvaćena na djelu. Glava dolje i to je to. Nalaznici su počeli brojiti skupocjene predmete. S vremenom su ih nabrojili 5000. Tutankamonova grobnica bila je najveće nalazište na svijetu. Carnarvon, Carter i Tutankamon postali su slavni preko noći. Osjećali su triumf, pobjedu. A ismijavali su ih, rugali im se. Šapčući se govorilo da su izgubili pamet. A evo ga sad. Tutankamonova grobnica ušla je u povijesti kao prvo nalazište snimljeno novim medijem, filmom. Na celuloidnoj vrpci ovjekovječeni su nalaznici Carter, onako kako ga je snimio Carnarvon. Howard Carter bio je zvijezda. Osobna nagrada za svakog arheologa je slava. Nakon velikog otkrića, javnost, novine i TV, svi će trčati za vama. U početku arheolozi to vole, ali na kraju slava više nije zabavna. Mislim da je slava prokletstvo. Opijeni uspjehom, nalaznici su počinili fatalnu pogrešku. Tutankamonova grobnica postaće jedna od najvećih senzacija u povijesti. 2. ožujka 1939. umro je prirodnom smrću u 65. godini života. Poput Tutankamonova groba i Carterov čuvaju krila. Noći raširi krila nadamnom, poput neuništivih zvijezda.
Prije smrti, Carter se pomirio s Tutankamonom. Faraonove su kosti skupljene i vraćene i ostavljen je da počiva u svojoj grobnici. Ali nije počivao u miru. U lančanoj reakciji tragedije njegova je kletva pokupila još 5 žrtava. Prvo, Lady Carnarvon umrla je iznenada od uboda kukca, baš kao i njezin muž. Zatim je Richard Bithell, tajnik Lorda Carnarvona, tajanstveno umro u snu. 3 mjeseca poslije, Bithellov otac, Lord Westbury, skočio je u smrt s prozora 7. kata. Ostavio je poruku u kojoj za smrt svoga sina okrivljuje kletvu kralja Tutankamona. Na putu na groblje, auto s ljesom Lorda Westburya udario je 8-godišnjeg dječaka. U trenutku kad je umro dječak, umro je i zaposlenik Britanskog muzeja, stručnjak za egiptologiju. Tri desetljeća kletva je šutjela sve dok zadnji put Tutankamonov san nije bio prekinut. Faraon Tutankamon pokopan je s 5000 neprocjenjivih predmeta blizu obala Nila. Njegovo kraljevsko blago trebalo mu je služiti na putovanju u život poslije smrti. Umjesto toga, ono je krenulo za obilaznicom. U 1970-ima Egipat je popustio pred zahtjevima i poslao desetke Tutankamonovih stvari na svjetsku turneju. Upravitelj za antikvitete u Egiptu sanjao je da će umrijeti ako stvari odu iz zemlje. 3 mjeseca poslije poginuo je u automobilskoj nesreći kao 25. žrtva Tutankamonove kletve. Istog dana kad je Tutankamonova maska spakirana za London, egipatski dužnosnik koji je prijezirom govorio o kletvi, umro od infarkta. Među posjetiocima izložbe blaga u samom tom trenutku nešto drugo neobjašnjivo dogodilo se više od 3000 km daleko u Engleskoj. Carnarvonova mala fox terrierka Suzi spavala je u svojoj košari u kućepaziteljičinoj sobi u dvorcu Highclere. U trenutku kad je on umro, Suzi je sjela u svojoj košari, počela je zavijati i uginula je. Lady Evelyn pokopala je oca na brežuljku s kojega se pružao pogled na njegov voljeni Highclere. Ondje je i zauvijek prekinula svoju egipatsku pustolovinu. Kad je Carnarvon umro, bio je to užasan šok za moju majku. Sve se brzo odvijalo. Imala je samo 21 godinu i obožavala je oca. Mislim da se nikada nije posve oporavila, jer se poslije njegove smrti nikada više nije vratila u Egipat. Poput kralja čiji je san kasnije rekao da su pogledali i otišli. No postoje dokazi da te večeri nisu samo gledali. Carter i Carnarvon imali su koncesiju prema kojoj nisu smjeli ući u grobnicu bez nazočnosti službenika Egipatske uprave za antikvitete. Rekli su da nisu ušli. Čekali su, virili unutra. Vidjeli su predivne stvari i raspomamili se. Zapečatili su ponovno otvor i čekali 3 dana službenika iz Kaira koji će ući s njima. Biste li i vi tako postupili nakon 10 godina teške borbe? Bih li ja tako postupio? Ne, ne bih. Oni su učinili ono što bismo učinili i vi i ja. Lady Evelyn, najsitnija među njima, ušla je prva. 3 muškarca, 1 žena i negdje je mrtav dječak. Mračno je,
Unutra ste. Prva osoba nakon tisuća godina u grobnici osobe koja je umrla. Tu je zacijelo bilo malo starog opsjedanja. Opsjednutost dolazi s tim. Postojao je i strah jer su unutra ušli protuzakonito. Bili su poput lopova iz drevnih vremena. Prostoriju su već bili razorili pljačkaši. Unutra su bile dvije skupine lopova. Postoje naznake da je barem jedna skupina bila uhvaćena na djelu. Financirao potragu za kraljem Tutankamonom, prvi je put došao u Egipat na liječenje. Ta će odluka biti fatalna. Jednog jutra u proljeće 1923. Lord Carnarvon se porezao na mjestu gdje ga je danima prije toga ubo komarac. Rana nije zacjeljivala. Mnogo dana kasnije na putu u Kairo, Carnarvona je obuzela groznica. Moram vam nažalost reći da je Carnarvon teško bolestan. Njegov tajnik Richard Beattle poslao je Howardu Carteru loše vijesti. Rana od komarčeva uboda se zagnojila. Zatrovani se ubod proširio tijelom i on je dobio otrovanje krvi. Vrućica se pretvorila u studen, a Beattleova zabrinutost u strepnju. Obavijestio je Carnarvonovu ženu u Englesku, koja je odmah pozvala specijalista i odletjela u Kairo. Ali Carnarvonu više nije bilo pomoći. U trenutku kad je umro, ugasila su se sva svjetla u Kairu. Tada su sve gradske službe bile u rukama britanske vojske, a ona nije znala kako da opet uključi struju, niti je znala zašto je struje nestalo. 20 minuta poslije, struja se vratila. U samom tom trenutku, nešto drugo neobjašnjivo dogodilo se više od 3000 km daleko u Engleskoj. Carnarvonova mala fox terrierka Suzi spavala je u svojoj košari u kućepaziteljičinoj sobi u dvorcu Highclere. U trenutku kad je on umro, Suzi je sjela u svojoj košari, počela je zavijati i uginula je. Lady Evelyn pokopala je oca na brežuljku s kojega se pružao pogled na njegov voljeni Highclere. Ondje je i zauvijek prekinula svoju egipatsku pustolovinu. Kad je Carnarvon umro, bio je to užasan šok za moju majku. Sve se brzo odvijalo. Imala je samo 21 godinu i obožavala je oca. Umro, Suzi je sjela u svojoj košari, počela je zavijati i uginula je. Lady Evelyn pokopala je oca na brežuljku s kojega se pružao pogled na njegov voljeni Highclere. Ondje je i zauvijek prekinula svoju egipatsku pustolovinu. Kad je Carnarvon umro, bio je to užasan šok za moju majku. Sve se brzo odvijalo. Imala je samo 21 godinu i obožavala je oca. Mislim da se nikada nije posve oporavila, jer se poslije njegove smrti nikada više nije vratila u Egipat. Poput kralja čiji je san omeo, ni engleski plemić nije počivao u miru. Carnarvonovo tijelo se još nije ohladilo, a svjetski je tisak objavio ime krivca. Uklesana u grobnici, pisao je jedan reporter, bila je kletva koja je upozoravala: ubit ću sve koji prijeđu ovaj prag.
Druge su novine izvještavale o kletvi koja je izovito točna. One koji ulaze u tu svetu grobnicu brzo će dotaknuti krila smrti. Za Karnavona smrt je doista stigla na krilima. Howard Carter odmahnuo je na kletvu i ponovno prionuo poslu, ali gubitak nije mogao zaboraviti. Razdražljiva je arheologa Karnavona štitio od znatiželjna svijeta. Svijet je nagrnuo, a tragedija je ponovno napala Cartera. Fascinirani Tutankamonovim bogatstvom i neobazirući se na njegovu kletvu, rijeka turista sjatila se na njegov grob. Jedan od rijetkih kojega su pustili unutra bio je željeznički tajkun George J. Gould, kojega je vodio osobno Carter. Za privatno je vođenje Gould platio visoku cijenu. Te je večeri dobio vrućicu. Sljedećeg je dana bio mrtav. Britanskog je industrijalca zadesila ista sudbina. Činilo se da je Tutankamonova kletva našla novu žrtvu. U vrijeme izložbe u Londonu zvali su majku s radija i televizije i tražili da im priča o kletvi. Ona bi se nasmijala i rekla: živa sam i zdrava u 70. i ne vjerujem u nju. Bilo je to uzbudljivo vrijeme, vjerojatno i traumatično, možda čak i stresno, jer vidjela je stvari za koje je znala da njezin otac nije nikada vidio, unatoč godinama truda. Izlazeći iz muzeja nakon petog posjeta, dobila je moždani udar i ostala paralizirana. To je dakako mogla biti i slučajnost, izazvana stresom i traumom. Slučajnost može biti objašnjenje za većinu Tutankamonovih žrtava. Da bi objasnila ostale, znanost se vratila da pobliže pogleda. U svim uklesanim zapisima u grobnici nijedan se ne može smatrati kletvom. Ono što bih ja kao egiptolog trebao smatrati kletvom ne postoji u grobnici faraona Tutankamona. Takozvanu kletvu začela je nesvjesno njegova prva žrtva. Kad je Lord Carnarvon dao ekskluzivna prava londonskom Timesu, konkurentske novine su pobjesnjele. Nakon Carnarvonove smrti osvetile su se objavljujući glasine o kletvi. Mogu se objasniti čak i bizarne okolnosti Carnarvonove smrti. Sva su se svjetla u Kairu ugasila kad je Carnarvon umro. Svjetla se stalno gase u Kairu. Priče su počele kružiti. Bilo je baš kao i danas. Nevjerojatan niz poluistina, istina i laži i izmišljotina. Bilo je to moćno oružje. Još je. Kad je Tutankamonovu grobnicu obišla Carnarvonova unuka, koja nije praznovjerna, čak je i ona zastala. Upozorili su me nakon udara da imam bolesno srce. Vidjela sam stube što silaze, obrona koji se spušta. Čak su se i mladi ljudi teško uspinjali uz brijeg i stube. Smatrala sam da pamet više vrijedi od hrabrosti i nisam htjela da u novinama osvane naslov "Kralj Tutankamon opet ubija". Sin Lorda u tijelu. Uzimamo uzorke tkiva koje zatim identificiramo uz pomoć DNK analize. Nadamo se da ćemo u budućnosti moći ustanoviti virusne i bakterijske DNK u mumijama. To je mnogo bolja metoda rada. Endoskop omogućuje doktorici David da pregleda truplo,
a da ga ni ne odmota. Rad s mumijom može biti opasan za tehničara i za mumiju. Tehničar može udahnuti spore iz mumijine prašine i obrnuto. Arheolog može ostaviti bakterije ili vlagu na površini mumije i tako ubrzati raspadanje. Iako mrtva tisuće godina, u mumiji žive bakterije, neke bezopasne, neke smrtonosne. Mi nosimo zaštitnu odjeću kad radimo s mumijama i to nas štiti od gljivičnih spora. Rosalie David zna pravu sudbinu onih koji su oskvrnuli Tutankamonove kosti. Njihova je nespretna autopsija oslobodila nevidljivog ubojicu. Nekada ljudi u kontaktu s mumijama nisu nosili zaštitnu odjeću. Bili su odjeveni u svakodnevnu odjeću, te je moglo doći do uzajamnog oštećenja osobe i mumije. Prašina s mumije bila je opasnost u Tutankamonovu ljesu. Pa ipak, prije 70 godina svijet je bio začaran kletvom, upozorenjem o letećoj smrti. Do 1929. 13 ljudi koji su bili u Tutankamonovoj grobnici bili su mrtvi. Anonimni paketi stizali su u Britanski muzej. Skupljači su slali egipatske predmete nakon što bi očistili ormare i riješili se brige. To se nastavilo sve do naših dana. Prije nekoliko godina došao mi je par s egipatskim predmetom, ili su barem tvrdili da je egipatski, zabrinuti da je predmet možda uklet. Zamolili su me da ga pregledam. Nije bio uklet. Vjerojatno nije bio ni iz drevnog Egipta. Nekoliko mjeseci poslije nazvali su me iz policije i zamolili su me da kao stručnjak dam iskaz u slučaju protiv muža koji je ubio svoju ženu. Bio je to taj isti par. On je tvrdio da je ženu ubio jer je predmet bio uklet.